Projektom će biti obuhvaćeni kandidati u Brodsko-posavskoj i Vukovarsko-srijemskoj županiji. Tako će 20 osoba, medicinskih sestara, tehničara i fizioterapeuta s područja navedene dvije županije imati priliku obavljati stručnu praksu u njemačkom Leipzigu, te steći nova znanja i iskustvo. Ovim putem pozivam sve zainteresirane kandidate koji su dakle ovih struka da se prijave bilo područnom uredu u Slavonskom Brodu, bilo područnom uredu u Vinkovcima. Stručna praksa će se odvijati u trajanju od 3 tjedna u Republici Njemačkoj u Leipzigu. Sudionici će imati mogućnost dakle ne samo sudjelovati u jednoj mobilnosti, odnosno otići posjetiti jednu stranu zemlju, oni će tamo raditi stručnu praksu prema mjestima, odnosno u ustanovama za koje su oni iskazali svoj interes, odnosno želju da rade. Iako će odabrani kandidati prije odlaska na obavljanje stručne prakse proći dvotjedni tečaj njemačkog jezika, ipak je nužno da oni već posjeduju temeljna znanja poznavanja jezika. Osim što će tamo dakle raditi, stručno se usavršavati, nešto novo naučiti, imat će priliku i obići nekoliko gradova u Saveznoj Republici Njemačkoj, Berlin, Dresden pa i sam Leipzig. Projekt provodimo u suradnji s našim partnerom Vitalisom, s kojim smo već 2011. godine također proveli jedan projekt gdje smo slali kuhare na mobilnost. Treba naglasiti kako su troškovi smještaja i boravka u potpunosti plaćeni, a svi nezaposleni zainteresirani mogu se javiti u Slavonsko-brodski područni ured Hrvatskog zavoda za zapošljavanje. U Njemačku se odlazi na 3 tjedna, a predviđeno vrijeme odlaska je studeni ove godine. Nakon prijava sa zainteresiranim kandidatima obavit će se razgovor i selekcijski postupak.